Evo ekipa, imamo vijesti koje jako zabrinjavaju sve navijače Hajduka. I nije bez razloga, zar ne? U posljednjoj utakmici Hrvatske U21 reprezentacije, mladi Dominik Prpić zadobio je ozljedu koja je sve stavila u stanje pripravnosti. Izlazak našeg branića u sudačkoj nadoknadi prvog poluvremena bio je jedan od onih trenutaka kada srca navijača brže zakucaju. I nažalost, prve informacije nisu nimalo ohrabrujuće. Prema liječnicima, problem kod Prpića je uganuće zapešća koje je već jako natečeno. Situacija, prijatelji, ne izgleda nimalo dobro. Morao je napustiti igru još prije poluvremena, a izraz lica na klupi govorio je sve, zabrinutost, nesigurnost i naravno velika neizvjesnost oko onoga što slijedi. Navijači prisutni na stadionu Ivan Kušek Apaš ispratili su našeg mladog branića velikim pljeskom, ali u zraku ostaje pitanje koliko dugo će Hajduk biti bez ovog mladog talenta. I, gledajte, izostanak Prpića mogao bi jako utjecati na momčad. On je ključni igrač u sastavu i sudjelovao je u gotovo svim utakmicama ove sezone u prvenstvu. Ljudi još uvijek pamte onu nezaboravnu asistenciju u derbiju protiv Dinama, koja je osigurala pobjedu od 1-0 usred Maksimira. Bio je to jedan od trenutaka koji su najviše oduševili našu publiku, a sada vidjeti ga izvan terena je kao hladan tuš za naše planove u prvenstvu. U međuvremenu, u klubu, atmosfera također nije najbolja. Iako se još uvijek čekaju konačni nalazi pregleda kako bi se potvrdila ozbiljnost ozljede, već se osjeća određeni pesimizam. Govori se da ozljeda može biti ozbiljnija nego što se na prvi pogled činilo i da bi oporavak mogao potrajati. Jasno je da svi u Hajduku drže fige da problem ne bude toliko ozbiljan, ali istina je da postoji strah da bi Prpić mogao biti izvan momčadi duže vrijeme. A to, bez sumnje, donosi veliki izazov za nadolazeće utakmice, posebno za susret već sljedeće nedjelje protiv Slaven Belupa. Zato, Hajdukovci, sada je vrijeme da se ujedinimo i pošaljemo pozitivnu energiju našem mladom braniću. Neka pregledi donesu dobre vijesti i neka se što prije vrati na teren. Navijači su uz njega, a momčadi je potrebna podrška svih nas kako bi prebrodila ovu tešku fazu. I naravno, ne zaboravite se pretplatiti na kanal i uključiti zvono kako biste uvijek bili u toku s najnovijim vijestima o Hajduku. Svakog trenutka mogu stići nove informacije, a ja vam ih donosim prvi.